Hrvati objekti velike prijestavi se časko poti na drugu stranu. Znači on sad počne zustati u kući časno. I 80 sekund za dan. Znači smo mi je. I mi znači takav fotka što ste vidjeli da se izstave na tih planova u nas kancelari da se to dobi u pradnju. Siguran sa osvetovači fotograf 4-5 ljudi ja smo stavili. Da, svijet je ovdje. Kad je malo svjetla potrebno, tako nema više filmove. Tako, uspjeh.